se tiču područja kulture, Zakon o arhivima, Zakon o muzejima i Zakon o audiovizualnim djelatnostima. Predstavili smo najvažnije elemente što se tiče arhivskog zakona, pitanje dostupnosti, vrlo kvalitetno rješavanje, isto tako pitanje dostupnosti gradiva prije 90. godine. Mislim da smo dobro uvažili sve smjernice koje su bile i kroz saborsku raspravu i u javnosti. Što se tiče sustava muzeja, izgradit će se jedan puno funkcionalniji sustav i ono što nam je posebno važno da prepoznajemo potrebe i manjih sredina, a što se tiče Zakona o audiovizualnim djelatnostima, kao najvažnije elemente treba istaknuti otvaranje, širenje područja i definicije i na tržište video, na područje video igara, koje su jedna brzo rastuća industrija, i jednako tako jačanje sustava poticaja kojim privlačimo ulaganja u Hrvatsku, povećavamo poticaje sa 20 na 25% i dajemo dodatne poticaje 30% ako se bude snimalo u krajevima koji su manje razvijeni. Veliki nam je interes i želja da privučemo zapravo filmske produkcije koje, kao što znate, su veliki potrošači, veliki ulagači u naše različite uslužne djelatnosti, da snimaju i izvan velikih i razvikanih centara. Evo, toliko. Možete li pojasniti zašto novi zakon o arhivima konkretno, kad je ovaj na snazi godinu dana, ovaj koji su napravili Most i HDZ? Ne, dakle, prošle godine mi smo stavili u plan normativnih aktivnosti donošenje cjelovitog zakona o arhivima, a ono što je usvojeno prošle godine u svibnju, to su bile manje izmjene i dopune. Ono što smo u startu komunicirali, zakon važeći je iz 1997. godine, on nije prilagođen potrebama digitalnog vremena, i ono što je možda i najveća inovacija ovog zakona je da omogućava prikupljanje gradiva koje nastaje u digitalnoj formi. To će biti veliko rasterećenje i za naš javni sektor, ali i za sve obveznike.